Pa nakon te krize rezultata da su ove dvije zadnje pobjede dobro došle za cijelu momčad, za atmosferu momčadi. I mislim da je ta pobjeda, pogotovo u Istri gdje smo je dugo čekali, dosta bitna i za budućnost, pogotovo za sljedeću utakmicu protiv Rijeke koja nam je jako bitna. Šta očekujem? Pa eto, pošto ne možemo na Poljudu, to će nas... Dobro, to ne zna sad gdje će se igrati. Međutim, gdje god igramo, ja sam uvjeren da će atmosfera biti za nas domaća i uz sigurno veliku podršku navijača da idemo po nove bodove. Pa sigurno kad se takva neka ozljeda dogodi da nije lako za nas igrače. Međutim, sada je sve u redu, ja sam odradio dosta treninga, vratio sam se i sa utakmicama i mislim da sam sad spreman 100% i da mogu ići samo prema gore. Pa vježbam, trener mi je posebno prije nekih mjesec dana rekao da moram još više poraditi na tome. I eto, ovaj put se isplatilo, ušlo je, hvala Bogu, nadam se da će biti još više takvih stvari. Dojam je nekakav opći, ili možda je to nekako moje viđenje, da svi problemi Hajduka počivaju iz veznog reda, gdje se dosta protivnik često nametne, pa se sruši s velikim brojem igrača prema obrani. Kako ti vidiš taj dio priče i možeš ti tu pomoći svojim defensivnim Pa sad to što ste rekli, nisam ja to primijetio, međutim sigurno da svi skupa, cijela ekipa, znači moramo se staviti 100% i kada smo u utakmici kao što smo bili protiv Istre i kada imamo takav pristup da je onda puno drugačije i da je rezultat onda takav kakav bude. A sigurno da ja isto kao i naravno svaki drugi igrač mogu i moram dati još više. Kako ti, Filip, inače proživljavaš svoj ispadanje iz druge lige do reprezentacije? A dobro, sad je tu već je prošlo dosta vremena, tako da mi je sada sve to skroz normalno. Međutim, u početku kad sam tek došao tu i kada sam se dolazio u prvu momčad i postao, kao morao se dokazivati, tada mi je bilo je teško i bilo se malo teže nosi s tim. Međutim, evo sada je to sve normalno i skroz ok. Pa eto, dobio sam taj poziv i sretan sam radi toga. Nadam se da ću igrati, nadam se da ćemo proći dalje i mislim da ova generacija zaslužuje odlazak na to prvenstvo. Kako se ti osjećaš? Možeš još bolje Eto, stvarno se dobro osjećam i stvarno nikad nisam bolje igrao, ali po meni se uvijek može bolje i radim na tome i tako dajem sve od sebe da svaku utakmicu budem sve bolji i bolji i eto, da pomognem svojoj ekipi. Evo, za sad dobro me ide i nadam se da ću nastaviti tako u tom smjeru. A ja mislim da mi je puno pomoglo svjetsko prvenstvo i eto, od kad sam se vratio od tamo, baš puno opuštenije igram i ne igram više s tim pritiskom koji sam imao kad sam tek došao, gdje sam stvarno imao igrao sam s pritiskom i oslobodio sam se toga i ja mislim da je to najveća tajna. A dobro, na početku je stvarno bilo teško i eto tako mi je skoro eto cijeli život kad igram nogomet i eto navikao sam na to i eto uopće ne slušam više ljudi šta pišu, šta govore jer
uvijek će biti ljudi koji će pričati. I sad mi to da još jednu dodatnu motivaciju da im pokažem da nisu u pravu. Znamo, Rijeka je dobar i jak protivnik, znamo da nas čeka jedna teška utakmica, eto ova pobjeda protiv Istre nas je, evo, dobro nam je došla i digla nas. Eto, nakon 3 godine smo uspjeli dobiti tamo i naravno da ćemo da nam to daje motivaciju da napravimo što bolji rezultat protiv Rijeke. Pa nismo, ali naravno da možemo. Mi imamo stvarno dobru momčad i stvarno ove godine kad se sve gleda nismo imali ni sreće u dosta utakmica i ja mislim da mi možemo sa svim igrati dobro ako dobro uđemo u utakmicu sa svima se možemo nositi i naravno da ćemo ući što jače u tu utakmicu protiv Rijeke i probati izboriti što bolji rezultat. Ne znam, eto desilo nam se više puta ove godine da u tih zadnjih 10-15 minuta padnemo, ne znam zbog čega je to, trebamo malo više proraditi na tome da nam ne pada više ova koncentracija, da budemo čvrši u tih zadnjih 20-ak minuta i eto jer po meni smo stvarno ove godine dobro igramo. Dobro igramo i pokazali smo to i eto protiv Njepra i protiv Dinama, ali eto nismo imali baš puno sreće. Htio sam pitati, je li se vidio baš olakšavajuća okolnost? Molim? Je li utakmica Rijeke sa Sevillom njima otežavajuća, vama olakšavajuća? Pa sigurno da jeste, oni će biti umorni, eto imaju u četvrtak tu utakmicu protiv Sevilje i naravno da Europa umori. To smo i mi vidjeli proti Dinama jer smo imali tešku, znači proti Njepra i sigurno i zbog toga da smo pali u zadnjih 20 minuta utakmice i sigurno da će im to otežati protiv nas.